Možete obići cijeli svijet, ali dok vaša noga nije kročila u Pariz, niste ništa vidjeli. Bog svima i dobrodošli natrag na naš kanal. Napokon smo uhvatili vremena za još jedan video, a budući da je jesen tek počela, idealno je vrijeme za šetnju gradom ljubavi i svjetla. I ne, nismo zaboravili na vas. Ušuškajte se u dekicu, pripremite vrući kakao i uživajte u pariškoj atmosferi zajedno s nama. Pariz je podijeljen u četvrti koje Francuzi zovu arondismani. Ima ih 20, a svaki arondisman je poseban za sebe. Od kafića, restorana, galerije i trgova možete se cijeli dan gubiti po njima. Sigurna sam da vam ne bi bilo dosadno. A uostalom, što mislite da lokalci rade u ovako velikom gradu? Naše putovanje počinje šetnjom kroz 5. arondisman. Ovaj dio grada je kao muzej, a svaki kutak priča svoju priču. Vidjet ćete lijepe ulice i povijesne lokalitete. A kad smo kod povijesti, tu je i crkva Saint-Étienne-du-Mont. Ljubitelji povijesti i arhitekture su opsjednuti njome, pa pogledajte samo te detalje. Ako skrenete iza ugla, naići ćete na Pantheon, spomenik posvećen nekim od najvećih umova Francuske. Victor Hugo i Marie Curie su samo neka od imena čiji ostaci počivaju upravo ovdje. Impresivno, zar ne? Šetajući ovim ulicama stvarno možete osjetiti povijest oko sebe, a ulazak u Pantheon, pa to je tek priča za sebe. Ako vam dosadi lutati po gradu, pauza za kavu je uvijek dobra opcija. Odavde krećemo put jednog od najpoznatijih mjesta u Parizu, Champ de Mars. Ovaj ogromni, prekrasni zeleni park nalazi se točno u podnožju, ma znate što, doći ćemo do toga. Uglavnom, pogledajte ovo. Lokalci uživaju na suncu, djeca se igraju, turisti se opuštaju na travi. Kažem vam, predivno i mirno mjesto, a osjećate se kao da ste miljama udaljeni od centra grada. I evo naše zvijezde. Ključan faktor svake razglednice, suvenira i pozadina svakog pariškog filmskog seta. Moćni Eiffelov toranj izdiže se iznad cijelog grada. Pogledajte samo koliko je visok. Bez obzira na to koliko puta ga vidim, svaki put se oduševim, kao da je prvi. Zamislite ovu scenu. Stojite direktno ispod tornja, udišete svježi pariški zrak, a uzbuđenje ne prolazi jer znate da ste pred najikoničnijim tornjem na svijetu. A ako se pitate odakle je najbolji pogled, ne brinite. Uskoro vas vodimo na Trocadero. Još jedan park vrijedan spomena je vrt Tuileries. Ovi Francuzi su očito eksperti u zelenim površinama. Ovaj park je idealan za jesensku šetnju s kavom u ruci. Nešto u njemu daje osjećaj kao da ste u filmu. I okej, svjesna sam da nemamo onu glamuroznu Netflix estetiku kao Emily in Paris, ali valjda smo dovoljno dobri za YouTube. Samo nekoliko minuta hoda od vrta Tuileries nalazi se Muzej moderne umjetnosti. Tu je smještena nevjerojatna kolekcija modernih i suvremenih remek dijela. Od Picassa do Kandinskog, ovaj muzej je dom nekim od najutjecajnijih umjetničkih dijela. Ako volite umjetnost, svakako ga vrijedi posjetiti. Samo pazite, lako se izgubiti u nekim umjetničkim dijelima. Mogla bi vas hipnotizirati. Ali obećanje je obećanje. Idemo dalje do Trocadera, savršenog mjesta za predivan pogled na Eiffelov toranj. Odavde možete vidjeti toranj kako stoji u punom sjaju na pariškom horizontu. A Trocadero je uvijek pun života. Ako uhvatite vremena, prošećite do obale rijeke Sene. Savršeno mjesto za odmaknuti se od gradske strke i uživati u mirnoj atmosferi. Mislim da bih mogla ovdje provesti cijeli dan. I dok ste tu, bacite oko na štandove sa slikama. Bilo bi stvarno šteta da nemate ovako nešto na zidu u svojoj dnevnoj sobi. Preko Sene se proteže jedan od najelegantnijih mostova u Parizu, Aleksandrov most. Sa zlatnim kipovima i dekorativnim svjetiljkama ovaj most izgleda gotovo nestvarno. Idealno je mjesto za sliku, posebno ako uhvatite Eiffelov toranj za sebe.
A ako mislite da je ovo impresivno, trebate ga vidjeti u večernjim satima. Ali neću vam kvariti doživljaj. Ovo morate sami vidjeti. I naravno da smo ostavili najbolje za kraj. Šećer na kraju naše pariške avanture je Montmartre. Kao jedna od najikoničnijih četvrti, odiše dobrom vibrom i karakterom. Umjetnici, glazbenici, plesači i ostale vrste kreativaca okupljaju se ovdje i udišu život u cijelu četvrt. Za nezaboravan pogled na grad, popnite se do Bazilike Presvetog Srca. To je savršeno mjesto da upijete svu čaroliju Pariza. I to je sve od našeg malog obilaska Pariza. Ako vam se svidio video, lajkajte, podijelite ili se pretplatite. I javite nam jeste li posjetili neka od ovih mjesta. A sada idemo do La Carrette, jer vruća čokolada se neće popiti sama. Do idućeg puta!